Nastavljeno je suđenje u slučaju Maestro. Prema optužnici, voditelj službe za upravljanje nekretninama u privatizacijskom fondu Igor Petlevski kontinuirano je izvještavao odvjetnicu Asju Piplović o planiranoj prodaji nekretnina u Poreču. Odvjetnica je od Petlevskog dobila i natječajnu dokumentaciju prije nego što ju je otkupila u ime svog klijenta. No, tada je učinila kobnu pogrešku. Novac za otkup natječajne dokumentacije odvjetnica nije uplatila na pravi račun. Zabunom je to učinila na račun za kupnju nekretnine za koju nije smjela znati. Na tajnoj snimci telefonskog razgovora za sve je optužila svog suradnika, također optuženog Mladena Jandričeka. Halo. Jer vidiš sad, kad dođe mi da te ubijem. Šta je? Uplatila sam novce na pogrešni pozivni broj. Jer napravila sam uplatu 10.000 kuna na pozivni broj za plaćanje kupoprodajne cijene. Pa će oni to vjerojatno samo vratiti ta sredstva na ovaj drugi račun. A je li ima taj broj od kupoprodaje iz novina kaj ti poslu? Nema. A, to u tome je problem. I tu je otkrivanje da smo imali dokumentaciju prije. Da, jasno. To je s***anje. To tako i tako on tamo odmah ovaj dan nalog i ona tu izvrši. Dogovori se sigurno šta da radim. Ajde. Precizno i točno.